Ljudski razum teško može shvatiti veličinu svemira u kojem živimo i savršenog reda u njemu. Po nekim proračunima svemir se sastoji od 300 milijardi galaksija. Naš Mliječni put je samo jedna od njih. Samo u našoj galaksiji se nalazi oko 250 milijardi zvijezda. A samo jedna od tih zvijezda je Sunce. Drugim riječima, u svemiru postoji više zvijezda nego zrna pijeska svih plaža svijeta. Sunce u svemiru je kao jedna od tih zrna pijeska. Planeta na kojoj živimo nije u uspoređenju veličini jednog zrna pijeska. A tek čovjek, malo stvorenje koje živi na zemlji, je koliko ništa u uspoređenju sa ovim ogromnim svemirom. Ali ipak, čovjek u većini slučajeva zaboravi na sve ovo i umišlja da je u stvari veoma velik. I tako živi u ponosu i arogantnosti. Zaboravlja da je samo slabašno biće koje je Allah stvorio, da će jednog dana umrijeti i odgovarati za svoja djela pred uzvišenim Allahom. Čak šta više, postaje začaran ovim prolaznim svijetom, koji je manji od zrna pijeska u ogromnom svemiru. Na kraju će svaki pojedinac umrijeti i biti zakopan negdje na malom djeliću zemlje. Allah će mu zasigurno pokazati koliko je čovjek nemoćan prije i nego dođe na drugi svijet, osim ako osoba umre mlada. Najveći primjer ljudske nemoći jeste duboka starost.